Bog svima. Danas donosim ključne informacije za mnoge muškarce koji tiho suočavaju s čestim zdravstvenim problemom, prostatitisom. Prastatitis je jedno od onih stanja koje se skrivaju u sjeni, postupno narušavajući zdravlje i kvalitetu života brojnih muškaraca. Vjerujte mi, statistike su zabrinjavajuće. Službeni podaci ZOA pokazuju da svaki drugi muškarac stariji od 30 godina suočava s ovim problemom. A istraživanja sugeriraju da čak 85% muškaraca starijih od 20 godina nosi rizik. Pa, koje je rješenje? Predstavljam vam prostamid. Ovaj potpuno prirodni čaj obećava biti savršen saveznik protiv problema poput kroničnog i adenomatoznog prostatitisa. No, što čini prostamid posebnim? Prvo, klinički je testiran i odobren od strane stručnjaka. Već je pomogao više od 28.573 muškarca da povrate svoje zdravlje i dobrobit. Sada, trenutak pažnje, zbog popularnosti prostamida, mnoge lažne stranice pokušavaju iskoristiti ovu slavu da bi prevarile ljude stoga budite vrlo oprezni prilikom kupnje proizvoda na kraju ovog videa ostavio sam link do službene stranice prostamida kako biste bili sigurni da kupujete autentičan proizvod zaronimo malo dublje u prostamidi i shvatimo kako djeluje olakšava boli upalu čim uđu u tijelo aktivne komponente prostamida počinju djelovati boreći se protiv upale boli pa čak i krvnih ugrušaka regulacija mokračne funkcije, zaboravite na česte odlaske u WC, posebno noću. Prostamid pomaže obnoviti mokračnu cijev, omogućavajući potpuno pražnjenje mjehura. Borba protiv prostatitisa, sastojci prostamida revitaliziraju i obnavljaju funkcije organa genitourinarnog sustava. A najbolje. Rezultati su dugotrajni. Dakle, ako vi ili nekoga koga poznajete suočavaju s izazovima povezanima s prostatitisom, pružite priliku prostamidu. I naravno, podijelite svoje iskustvo u komentarima. Ako vam se svidjelo ovo recenzija, ostavite like i pretplatite se na kanal. I zapamtite, siguran link za kupnju prostamida je u opisu. Čuvajte se i do sljedećeg videa.